Oče, uništi ovu gramad, ovu osobu i sve osobe koje su povezane s njom. Da se zna da si ti Bog, Jahve, kojeg si Isus Krist nije odrekao kao što si i odrekao na subote. Naređujem ti satri im rodi plod, neka krepaju u mukama, umru, da ni morfini pomogne više. U bolovima ih steraju u crnu ruku kao što su zaslužili da idu, svojim bogohuljenim lažima i svim što rade protiv mene, tajno. Budi volja tvoja, tako da se zna da si ti Bog, osvetaj tvoja. Amen. Oče, satri ovu osobu i sve osobe koje su povezane s njom, tajno što rade protiv mene, lažu i bogohule tebe cijelo vrijeme. Neka umru u bolovima, neka završi od crne ruke gdje ne dopire svjetlo, da vječnost okoču tamo zubima, tamo gdje mi je mjesto, zbog bogohuljenja i laži što rade protiv mene. Naređujem ti satri sve osobe koje su povezane s tim oslovama, koji tajno o glavi rade cijelo vrijeme, da se zna da si ti Jahve, Bog, kojeg se Isus Krist nije odrekao, kao što se nije odrekao ni subote. Osveta je tvoja, ti znaš što radiš. Amen. Idemo malo o kvantnoj fraktalnoj fizici, jel? Oči. Satri ovu osobu i sve osobe koje su povezane s njom, koje rade protiv mene, koje lažu, bogohule, cijelo vrijeme, rade mi o glavi. Satri im rodi plod svima, da umru, neka umru u mukama, da im ni morfin ne može pomoći. Nakon toga nek završi u crnoj rupi tamo gdje im je mjesto, tamo gdje ne dolazi svjetlo, nek se poču vječno zubima sami u mraku. Budi volja tvoja, da se zna da si ti Jahve, Bog, koga se Isus Krist nije odrekao, kao što se nije odrekao ni subote. Amen.